Obiteljska putovanja su zabavna. Opuštanje, zajedničko druženje da se bolje upoznamo, ali prvo moramo postaviti neka pravila. Dave, ma daj! Pravila su mi u krvi! Ja sam kralj svijeta! Ma molim te. Ove godine Navećali smo kod kapetana! Ne, samo ja. Vi ostajete ovdje. Moram se ići ispričati za sav Alvinov nered. Pa to uopće nije u redu! Mene je počeo izluđivati puno prije nego je tebe počeo izluđivati. Okej! Alvin! Joj, pozliče mi. Alvin i Vjeverice 3. Roma, Roma, ma, ga, ga, ulala, want your bad romance. Uskoro u kinima.